Danas smo u Teru, kura sam party, tako da želimo svakako ukazati na previsoke cijene koje se dogodaju dijan cijelog Jadrana, pogotovo na otocima. Želimo našim turistima za sedmodnevni boravak koji dođu, koji 6 dana plaćaju skupi kruasan, mi danas počastiti sa sokom i kruasanom, nadam se da će svi doći i želimo da se to odvija tako kroz godine. Ovo je prvi kruasan party, a za naše turisti ćemo napraviti još mnogo, mnogo više. Mi na Muteru, a ja znam da će to napraviti moje kolege, svi otočni načelnici s kojima sam razgovarao i da ćemo krenuti u jednom boljem smjeru od sljedeće godine. Nože treba donijeti, dvije nože ne moraš izdati, ravne nože ovdje iz Zenije. Ravne nože iz Zenije. Vidiš kako je to kad snimaš video nekog prvom planu. Ovo su specijalni, jel? Može slobodno, slobodno, vi slobodno druga. To je rekla da nema. Evo možete sami još pomoći. Šta ti? Malo pijati. Da radi u mi. Samo danas bite koji radi 2 prosječna posta s prosječnim plaćama, pa ako jesu prosječni u Hrvatskoj, kako oni prežive ova 3 mjeseca, pa recimo u Muteru, meni je žalosno, ja sam načelničkom plaćom, možda će neki reći ovdje njega sad, pa on sebe stavlja, 3 djece i gospođom, jako teško izađe na kraj, a onda mogu misliti kako je ljudima koji žive lošije od mene, a živi sigurno puno više. Podijeljeno je 250 komada u cirka 10 minuta, ljudi su se više nego odazvali, većinom naši ljudi i podržavaju akciju, nadam se da će se u drugim krajima ovo pokrenuti i da ćemo uvodne biti svi skupa i da ćemo biti puno jači i da ćemo uspjeti skinuti cijene velikim lancima.